Zaboravite na ocat, sol i skupe otrovne herbicide. Ovo je mnogo bolje. Ako korov stalno niče između ploča uz rubove staza ili na prilazu, nemojte ga ignorirati, jer problem nije samo estetske prirode. Njegov snažan korijen s vremenom može širiti postojeće pukotine, podizati beton i uzrokovati oštećenja koja kasnije mogu biti vrlo skupa za popravak. Također, gusta vegetacija zadržava vlagu i stvara idealno skrovište za komarce, krpelje, mrave i druge štetočine koje nitko ne želi u blizini kuće. Danas ćemo napraviti jednostavnu mješavinu od samo 2 sastojka. Prvi sastojak većina ljudi već ima kod kuće, ali ga rijetko koristi protiv korova. No prije nego što ga otkrijem, pokazat ću vam dodatak bez kojeg ovaj recept ne bi radio kako treba. A na kraju videa pokazat ću vam i pogrešku zbog koje mnogi ne vide rezultate. Za početak, u posudu ulijte 1 litru tople vode. Dovoljno je da bude ugodno topla kako bi se sastojci lakše otopili. Sada dodajte 1 žlicu organskog tekućeg sapuna i lagano promiješajte. Na prvi pogled možda djeluje kao nevažan detalj, ali bez njega recept neće dati puni učinak. Listovi korova imaju glatku zaštitnu površinu zbog koje obična voda vrlo latko sklizne s njih. Kada dodamo sapun, tekućina se ravnomjernije raspoređuje po listovima i ostaje na njima mnogo dulje. Tako se aktivni sastojak može zadržati tamo gdje je najpotrebniji umjesto da završi na tlu. A sada dolazimo do glavnog sastojka koji sam spomenuo na početku. Riječ je o limunskoj kiselini. Dodajte 1 žlicu limunske kiseline u mješavinu. Ako imate stariji, žilaviji i tvrdokorniji korov koji se godinama vraća na isto mjesto, slobodno povećate količinu na 2 žlice. Možda se sada pitate zašto koristiti limunsku kiselinu kada mnogi preporučuju ocat ili sol. Iako i oni djeluju, mnogi ih koriste na krivi način jer prskaju po tlu i uništavaju ga. Limunska kiselina prirodno se razgrađuje i ne ostavlja dugotrajne ostatke, zbog čega je mnogi vrtlari smatraju prihvatljivijim izborom za ovakve namjene. Ulijte tekućinu u vrtni raspršivač. A sada dolazimo do pogreške koju sam spomenuo na početku videa. Mnogi pripreme potpuno ispravnu mješavinu, ali je primjenjuju u pogrešno vrijeme, pa zaključe da recept ne djeluje. Smjesu nemojte nanositi tijekom oblačnog vremena neposredno prije kiše, kasno na večer ili rano ujutro dok je lišće mokro od rose. Najbolje rezultate daje tijekom toplog i sunčanog dijela dana. Upravo tada ostaje na listovima dovoljno dugo da pokaže svoj puni učinak. Prskajte izravno po zelenim dijelovima korova tako da ih ravnomjerno prekrijete finom maglicom. Već nakon nekoliko sati mogli biste primijetiti prve promjene na lišću, a biljka će postupno početi slabjeti i sušiti se. Upravo zato je važno poprskati cijelu lisnu površinu, a ne samo dio biljke. Napišite mi u komentarima kako ste se vi do sada rješavali korova. Pozdrav!